Izjava ravnatelja Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja da su pojedine škole i profesori namjerno rušili učenike s ciljem poboljšanja rezultata svojih škola na državnoj maturi, kažu u Gaudeamusu, su opasne. Iako se u ovom slučaju ne osjećaju prozvanima, u Gaudeamusu su odlučili reagirati kako pak ne bi došlo do negativne reakcije roditelja. Jako je opasno etiketirati sve profesore i sve škole u Hrvatskoj. Jedan ovakav potez je upravo to učinio. Znači u ovom trenutku ne znate ko je taj profesor, ko je ta škola. Ciljana skupina je dosta velika. Znači prema tome psihološki je vrlo izvjesno da u svakoj školi postoji potencijalna opasnost da može doći do sukoba između roditelja i profesora, odnosno između učenika i roditelja. Za rješavanje svih nedoumica oko školskih pitanja ističu Gaudeamusu postoji jasna procedura. Sve dvojbe mogu se prijaviti prosvjetnoj inspekciji. No ipak profesori sve više osjećaju pritisak, a u nekim slučajevima reagira čak i policija. Zadnjih nekoliko godina mi profesori osjećamo izuzetno veliki pritisak i od strane učenika i od strane roditelja. I ovakve izjave mislim da velike škode svima nama. Imali smo do sada nekoliko slučajeva gdje su nam se obraćale škole upravo sa ovakvim problemom u tom radu koje smo uspješno riješili i moram reći uglavnom je to završavalo sa prekršajnim prijavama i zakona o javnom redu i miru gdje je roditelj, dakle vikao, galamio, vrijeđao i na drugi način omalovažavao ovoga učitelja tom prilikom. U Gaudeamusu se nadaju kako ovakvi komentari Nacionalnog centra neće dovesti do ozbiljnijih posljedica, te zaključuju kako bi svi morali biti svjesni dalekosežnosti svojih izjava.